Brane 115.500 kuna. Dvije minute za vas, tri koraka prednosti. Vrijeme sad. Kako se zove kožnata valjkasta vrećica za nošenje strijela? Tomislav. Tobolac. Točno. Tko kad se jako svrači mrak grabi loncem, a razlupano jaje zašiva koncem? Tonći. Antuntum. Točno. Koja se korska pjesma pjevala u čast boga Dioniza, a tvorac joj je pjesnik Arion? Igor. Diteran. Točno. Koje prezime dijele kvizašica Dorijana i skladatelj Božidar? Tomislav. Širola. Točno. Koju Božicu braka i Odinovu suprugu prepoznajemo u engleskoj riječi za petak? Tomislav. Freja. Točno. Pjevači koje su rock grupe bili Toni Janković, Alen Islamović i Mladen Vojčić Tifa? Tomislav. Bijelo dugme. Divlje jagode. Koji je naš boksač 2007. postao svjetski prvak u polutečkoj kategoriji po VBA verziji? Drviš. Točno. Koja je pjevačica osvojila Oscara za ulogu Lorete Castorini u filmu Opčinjena mjesecom? Igor. Čer. Prihvaćamo. Čer. Koji je revolucionar 1919. bio na čelu Mađarske Sovjetske Republike? Igor. Belakun. Točno. Koji je Bulajićev asistent na filmu Bitka na Neretvi režirao Sutjesku? Igor. Stipe Delić. Točno. S kojim je od tri tenora Toni Cetinski snimio duet Dolce Suono? Igor. Jose Carreras. Točno. Koja su vlakna u tijelu obavijena staničnom membranom sarkolemom? Igor. Dalje. Mišićna vlakna. Naziv koji se u Rusiji koristi za operacije na istočnom bojištu za drugoga svjetskog rata glasi Veliki kakav rat? Tomislav. Patriotski. Domovinski. Iz kojeg njemačkog grada dolazi nekadašnji bundesligaš Energi? Cottbus. Cottbus. Točno. Koja je glumica u stvarnom životu bila u vezi s Alom Pacinom, a na filmu s Michaelom Corleoneom? Igor. Diana Kid. Točno. 60 metara visok manojlovački slap, najviši je slap koje dalmatinske rijeke? Tonči. Krka. Točno. Za? 16 koraka ste ispred lovca. Ovo je, usudio bih se reći, teško za stići. Recite, Igor. Diana Kitten. Kako? Diana, Diana. Pa, priznali su vam. Ja osobno ne bih, ali su vam priznali. E, lovče, izvolite. Na utjeku. Dakle, ja se nakon onog poraza u prošloj emisiji otprilike osjećam kao Sizif kojem se negdje na pola puta skotrljao kamen. I sad razmišljam da li da se još malo odmorim prije nego što ponovno počnem gurat ili da odmah krenem. Bilo ali bi lijepo. Prije toga jedno neugodno iznenađenje. No, priznali smo odgovor patriotski, domovinski, tako da imaju 17 koraka ispred. Dakle, bilo bi lijepo završiti sezonu pobjedom. Ja ću naravno dati sve od sebe, ali ovo je rezultat koji je, mislim da je najviše stignuto 18, je. Mirko, Mirko i Dejan 17. Dakle, da, kad se već uruši rekorde, ja bih ganjao tu 17. Naravno, zato sam ovdje, ali neće mi biti lako, tako da unaprijed čestitam ekipi. Ne, dopuštam. Unaprijed čestitam na odličnoj potjeri. A to možem. Vidjet ćemo da li ću i mi prioni meni. Krešo, počinjemo vaše dvije minute. Sad. Tko u pjesmi Olivera Dragojevića Noge toče, a mi si slatko muti? Nadalina. Točno. Sušenim listovima koje biljke industrijski punimo cigare i cigarete? Duhana. Točno. Kome je Iker Casillas 2011. oduzeo titulu vratara s najviše nastupa za Španjolsku? Antonio Zubizarreta. Točno. Koji je glavni grad Tadžikistana do 1900? Dušanbe. Točno. U kojem je mjesecu dan koji Englezi nazivaju All Saints Day? U studenom. Točno. U kojoj se državi odvija filmski lov na losose u Sjuanom McGregorom? Jemenu. Točno. Koja je marksistička teoretičarka 1910. predložila organiziranje... Klara Cetkin. Točno. Za koju su državu nastupali tenisači europski korijena Jelena Dokić i Mark Filipusis? Australiju. Točno. Koji je najveći hit grupe Kaoma nazvan po Brazilu? Točno. Koji su pomični privjesci na glavi kukaca važna kemijska osjetila i služe u sporazumijevanju? Ticala. Točno. U kojem je gradu na obali istoimenog jezera smješteno 60% nikaragvanske industrije? U Managvi. Točno. U kojem su stoljeću vladali Mihajlo Krešimir II. I Stjepan Držislav? U desetom. Točno. Kako općenito zovemo životnu zajednicu kojoj glavno obilježje daje drveće? Šuma. Točno. Kako se zove 412 metara visoko brdo iznad Dubrovnika? Srđ. Točno. Koja je egipatska božica prikazivana s krunom od sunčane ploče i kravljih rogova? Izida. Točno. U kojem je zagrebačkom podsljemenskom kvartu nadgrobni spomenik Ante Starčevića? Šestine. Točno. Koji je nogometni trener bio najdugovječniji i posljednji izbornik reprezentacije SFRJ? Ivica Osim. Krešo, svaka čast.
Dečki, baš ste naletili na jedno od najboljih lovačkih izdanja.